to sve zanima, ti ne voliš pričat, pa... A već sam o tom dosta pričao, mislim od njih to niko ne pita, mislim da oni ne znaju, oni su ona, totalno druga generacija, puno mm -hmm. godina od toga prošlo i... A mislim, ne treba se oni, mislim, ne vidim šta bi tu bilo zanimljivo za njih. Ne znam će, ono, ali bi se vraćao na tu priču, a, a, ne znam šta se... Mislim, ja sam pogriješio, to sam već više puta rekao, ali... nije nikad puno nika tog meni se meni rekao da si ti pogriješio nigdje, ali dobro, mislim... ne, mislim, pogriješio sam pogriješio. jer sam zbog te odluke propustio dosta stvari u životu mislim da sam da bi ne u životu nego u nogometu ne igrajući za te reprezentaciju ali stvarno se imao osjećaj da, da mi se radi velika nepravda Ja jedan primjer samo jedan primjer možda je ovo prilika da kažem znači ja, šta se meni znalo dešava tada u to vrijeme mislim da je to sad nezamislivo da se može desiti znači ja bi uredno dobio poziv za reprezentaciju za reprezentaciju i objavio bi se popis sve službeno ja bi dobio poziv i ne znam, okupljenje je bilo na, na aerodromu i s kojeg se išlo, nisam da tada je bilo utakmice sa Španjolskom neka prijatnost. Ja se normalno pojavim na aerodromu i ja ulazim u zgradu aerodroma i do mene dolazi netko iz Saveza, ne izbornik, nego netko iz Saveza i kaže mi, a došlo je do malih promjena, ipak izbornik je odlučio da ti nećeš ovaj put biti s nama. Mm. Jesi kad kada znao da zbog čega su to radili, mislim, neko drugi se patežirao ili je bilo nešto osobno? A neko je Morović, niste mene, ali nemam pojma, nije ni bitno. Mislim, mislim koji je to način to je stvarno ono a, pa ja shvaćam da, da, ne, da, može neko pogriješiti da može promijeniti odluku pa onda dođi ti kao izbornik koji si to odlučio pa stani ispred tog mladog igrača nauči ga i ti da se može i to dogoditi budi primjer pa dođi pa pojedi to govno koje si mm. sam ovaj, stvorio pa reci ispriče se reci oprosti mm i to nije normalno ako, si, ako, sam ja na službenom popisu, pa, pa me povedi kao prekobrojnog, pa me stavi, pa ne mene mi staviti ili ne znam, izmisli, nešto. Izmisi nešto pa, ali ne da pošalješ nekog tamo ko mora, a normalno da onda ja sam bio jako, nisam baš to ono, primio. podnio dobro, da. Mislim ne, nisam to podnio dobro, ni u tom trenutku ne, sam tu izgovorio i, i, por, i, da poruči tamo onom je to odluči i tako dalje, dalje. Mislim što, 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 drugo da čovjek napravi kad dođeš osjećaš se stvarno ono, jadno. Dobro, i takvih situacija je bilo još. I onda je to i još neke druge stvari. Ja sam... Eto. Prelomio si tu. Da, tu sam baš... Odluku i on... niti nikad pamet da možda kad su dolazili novi ljudi, da se možda... Pa ne, nisam ja imao više priliku. Tadašnji predsjednik Saveza je rekao da dok je on na čelu Saveza da ja neću imati da ja neću imati pristup u reprezentaciju. Da, mogli bi sad i o njegovim a... Uh, Marković je zapravo pri, uh, koliko su njegove odluke bile koliko nisu, ali dobro, to je možda za uh, nove nove je potpuno potpuno irrelevantno uh, ključno da si rekao, možda je to nešto što ti leži na duši, nisi rani o tome govorio baš mi je drago da, da znamo je to i uvijek mm -hmm. najčešće nakon 15 godina. Sa odmora... ne, mislim, ja sam sad izbornik, nije to arepresno nije to ni blizu ta, mm -hmm. ta ospivnost i ta veličina i, ali opet na tom nivou i s tim <laughs> mladim dečkima da ja sad napravim to da, da pozovem. Da sad Šuker kaže, e, vodi nekog mog, ono i ne znam. <laughs> da sam, smiješno, mislim šta bi se moralo desiti da ja to napravim, ali ne, da pozovem čak ni na insistiranje nekog drugog, čak ni, ni radi nekih nepoštenih razloga, da, da krivo napravim, da pozovem igrača i procijenim ili odlučim da, da sam trebao pozvati mm -hmm, još nekog. Mm -hmm. I sad, samo iz nogometnih razloga. I da ja onda ne bi stao ispred tog dečka i rekao, slušaj, stvarno, pogriješio sam ideš s nama, pitanje da li ćeš biti u ekipi, nećeš biti, ja zna se točan broj koji smiju biti ja zaznaći, nema tu, nema tu muljanja i tako da, ono, mislim da u prvom redu moraš biti čovjek, ne, čovjek moraš biti, bez obzira da ti radio na kojem god nivou, ne sviš pocenjivati nikog, ne sviš ocenjivati ni sebe previše stavljati iznad bilo koga, jer svi, svi su oni vrijedni i pažnji, svi su oni radi poštovanja tako da to ono mislim da su ipak danas neka druga vremena i to teško da bi se moglo desiti. Da, ali što mi je najteže dio taj biranje igrača. Je li to najteža odgovornost izbornika zapravo taj popis ono famozni. Pa je, ali mislim kad radiš ono savjesno, kad radiš hmm. maksimalno pošteno i kad stvarno vodiš računa o svim kandidatima i pratiš ih i analiziraš ih i onda možeš, onda možeš mirne duše sastaviti popis ne? i možeš objasniti i onom koji, koji ovaj, se osjeća zakinut zbog čega si tako odlučio i moraš imati neko logično obričnjenje. Neko... Sebi uostalom objasniti, Naravno. i to moraš, treba nekad. Da, tako da mislim i to, to oni prihvate, kogo teško bilo ljudi to prihvate i i onda naravno ti moraš stati za ti svojih riječi u budućnosti, ne? jer ti moraš držati te kriterije dalje, tih principa se moraš držati dalje. I onda svemeno se naravno ispostavi koliko ti uh, si principijelan, koliko si pošteno, koliko, prodaješ priču. Da. Da. Igore, mnogi su uh, mladi izbornici ranije završavali na tom mjestu, a izborni od Bilića. Pa daj da sad ne, ne nabrajam. Uh, imaš ti neki cilj? Ono, jer imaš... Uh, o čemu sanjaš ovaj? Uh, osim naravno da osvojite to europsko prvenstvo, ali šte, šta je zapravo ovaj? šta je stepenica iznad uh, za tebe? Dalje. Pa, pa ne, ne postavljam takve cilje iz mm -hmm. Stvarno ne. Jer ovaj posao je stvarno specifičan. I eto, da ona lopta od tomog je u, gdje je završila, nego da je završila pol metra negdje drugdje tko zna kako bi se izgledalo na, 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 na mene i na, na rezultate i na cijeli taj turnir, tako da e, koncentriran sam isključivo na, na trenutačni posao, koliko ću ga dobro raditi doći će druge prilike, Sva, s, svaki trener e, na neki način e, nastoji nastoji raditi u top ligama, u top klubovima i da, da i ja isto ali stvarno se ne opterećujem s tim.